Poštovani gledatelji, gledate još jedan Pressing N1 televizije. Ja sam Petar Štefanić. Večeras još jednom o temi Agrokor. Dobili smo Lex Agrokor uz jedan vrlo važan amandman koji je predložio HDZ, kako tvrdi oporba, u 5 do 12, prema kojima su banke u prvom naplatnom redu ukoliko Agrokor ode u stečaj. Nakon toga, krizni upravitelj Agrokora poručuje kako su banke spremne omogućiti nove kredite po srnulom koncernu, ako će one imati osiguranu naplatu. I to je onda oporbi bilo dovoljno da ide s pričom kako će krenuti rasprodaja države, šuma, voda, a što je vlast naravno nazvala politikanstvo. Istodobno se i očekuje potpisivanje standstill aranžmana od strane dobavljača. Po informacijama N1 to bi se trebalo ipak dogoditi sutra. Kakav je sad scenarij pred nama? Hoće li se situacija smirivati? Što će biti s dobavljačima? Koji su potezi Ivice Todorića? Koji će biti utjecaj svih ovih događaja na kompletno hrvatsko gospodarstvo? O svemu ovome s našim gostima, analitičarima u našem studiju, pozdravljam profesoricu s Ekonomskog fakulteta, gospođu Marijanu Ivanov. Dobar večer, dobrodošli u Pressing. I s nama je kolega novinar, kolumnist Večernjeg lista, Ratko Bošković. Dobar večer i vama. Dobar večer. Evo za početak, ovako bih rekao, Antonio Alvarez, stečajni upravitelj Agrokora ili krizni upravitelj Agrokora, danas je rekao da se radi o povijesnom danu. Gospođo Ivanov, što je povijesno u današnjem danu? Je li to povijesni dan bio? Pa povijesno može biti ako će nastavak priče o Agrokoru, njegovim dobavljačima i radnicima biti pozitivan. Uh-huh. Ja se nadam da će se današnjim danom i sutrašnjim danom, kad se još aranžmanu priključe i dobavljači, da će se stvoriti okolnosti da se poslovna aktivnost u Agrokoru, Konzumu i svim ostalim poduzećima ponovno vrati u neku normalu. Da se nastavi zapravo poslovanje Agrokora. Kako možemo onda to pojednostaviti našim gledateljima? Možemo li reći da je sa današnjim danom i sutrašnjim najavom, što ste rekli, potpisivanja od dobavljača standstill aranžmana, da je ova kriza na neki način sad, ajde da tako kažemo, ugašena vatra, sanirana? Jel možemo to reći? Na putu smo da izbjegnemo veliku krizu likvidnosti u kakvu je cijelo gospodarstvo moglo doći, a još uvijek može doći ako se stvari ne riješe. Znači, postoji lanac dobave u kojem znamo da Konzum je tu vrlo važan zato što je finalni prodavatelj robe na tržište. On mora jednostavno plaćati robu dobavljačima. Dobavljači trebaju nabavljati sirovine, plaćati radnike, svi trebaju plaćati porez. I ta jedna kriza likvidnosti koja je prijetila sad je na putu da se ne dogodi. Na putu je da se zapravo u operativnom smislu u Agrokor upumpaju novi izvori svježe likvidnosti, da on može financirati svoje tekuće obveze prema dobavljačima, da dobavljači mogu isporučivati robu. Jer naime, u cijeloj priči sa Agrokorom i sa dobavljačima mi prije svega imamo krizu likvidnosti. Svi ostali momenti kriza do kraja nama većini nisu poznati, a informacije su prilično asimetrične. To možda neki insajderi znaju stvarnu sliku stanja. Ono što mi od zvana svakako vidimo, to je velika kriza likvidnosti koja se vidi i danas ako dođete u trgovine Konzuma, a isto tako dođete u trgovine konkurencije. Kod konkurencije je jako puno hrvatskih proizvoda prehrambenih koji su na akcijama 20%. Dobro. Kod Konzuma ćete naći uglavnom danas, sa današnjim stanjem, proizvode iz grupe Agrokora. Znači, taj sustav današnji dan ne funkcionira. Ja se nadam da od ponedjeljka, recimo, će se vratiti na police ponovno roba svih dobavljača i da će sve funkcionirati dalje. Da će u ponedjeljak izgledati Konzumov dućan kao prije svih ovih događaja? Ja se nadam. Kao što je gospodin Alvarez rekao, da se zapravo nada, jamstva nema. Agrokor je i dalje na putu jednog procesa restrukturiranja koji će vjerojatno trajati godinu do dvije. Znači, problemi Agrokora nisu riješeni. Na putu smo da ako banke isporuče nove svježe izvore likvidnosti, da barem likvidnosni sustav funkcionira. Dobro, znači problem likvidnosti, kolega Bošković, je s ovim potezom danas na putu da se sanira. Dakle, ono moglo bi se reći jednostavno svježi novac je stigao, odnosno stići će u koncern posrnuli. Što vi kažete, jel dijelite ovaj, ajde recimo, umjereni optimizam da situacija sa ovim razvojem događaja ide na bolje? Kratkoročno, jer ja bih malo proširio sliku. Kriza je nastala kad je gospodin Todorić došao u vladu i navodno, ne znamo točno, ali tako se priča, tražio pomoć od 1,5 milijarde kuna. Nije to ni demantirano, onda je valjda istinito. Sa tih 1,5 milijarde kuna bi on dakle prekoračio neko vrijeme. Međutim, prava kriza u Agrokoru će nastati kada dospiju prvi veliki krediti.
a to je na proljeće 2018. To je ovaj veliki pik kredit od navodno sada 550 milijuna eura. Jel? Pa onda 2019. ovi veliki krediti koji su izlistani na burzama evropskom, odnosno obveznice, dvije velike obveznice, ukupno 900 milijuna eura. Ključni Agrokorov problem je da on te kredite i te obveznice ne može refinancirati. Dakle, on je sad u jednoj krizi likvidnosti, ali njegov glavni problem je kriza solventnosti. On je duboko insolventan. A tu ga ove banke sa ovo malo novaca ne mogu spasiti. Dapače, samo će mu povećati ukupni dug, što znači da će mu još otežati refinanciranje ovih dospjelih velikih kredita i velikih obveznica. Što kažete na ovo, gospođa Ivanov? Je li, mislim... To sve stoji. Dobro. Samo morate promatrati cijeli tijek restrukturiranja. Mm-hmm. Rekla sam da će to trajati barem dvije godine. Dvije godine će trajati barem dvije godine. Barem dvije godine, dobro. U prvom momentu vodite računa o kešu, o izvorima likvidnosti. Međutim, na daljnji rok svjesni ste da imate ogromne obveze. Te obveze će dospijevati u tom razdoblju, neke u većim iznosima, neke u manjima. I ove sa 2018. 2019. jasno da su vrlo kritične obveze. Mm-hmm. Do tada treba u procesu restrukturiranja stvoriti novi kapital. Agrokoru očito nedostaje kapital. Koliko je taj kapital, mi nagađamo. Pa ja sam neki dan govorila o brojci 14% koja postoji u zadnjem izvješću Agrokora od rujna 2016. To je zastarilo dosta. Što je podatak prije pola godine. Što se dogodilo do tada, koliko su obveze porasle, da li je taj kapital uopće pozitivan ili je negativan, to su sve nagađanja koja imamo ovih dana. Međutim, ponovno kapital trebate stvoriti. Morate zapravo napraviti nekakvu dokapitalizaciju. To zapravo znači da će neke financijske institucije ili drugi investitori trebati uložiti nova sredstva u poduzeće. Jesu ove banke koje su sada... To mogu biti i te banke koje su sada, mogu biti i ruske banke, mogu biti investitori iz drugog kraja svijeta. Znači, to ćemo vidjeti kako će se proces restrukturiranja odvijati. Dijelom će se, nažalost, vjerojatno još morati povećavati dug. Međutim, od ukupnih sredstava koje se recimo nabave, 50% možete upumpavati u kapital. Ili na svaku novu emisiju obveznice tražiti da kupac obveznice još upumpava u kapital. Ili da pače ono što je najizglednije, cijeli dug ponovno restrukturirati. Zapravo i dogovoriti nekakve nove uvjete i otplate duga, i strukture duga, i produžetka otplate duga, znači da produžite postojeći nekakav kratkoročni, srednjoročni dug na nekakvo duže razdoblje kako bi dio problema prenijeli na budućnost. Jasno da to košta. Svako prenošenje na budućnost znači nove kamate. Upravo kod tih kamata će se morati dogoditi neka revizija, da se jednostavno smanje troškovi kamata. Jer Agrokor, zbog toga što je godinama bio prezadužen, je jasno se zaduživao uz visoke kamate. Sada se ide zadužiti ovi koji će sutra, preksutra ili u nekom skorom razdoblju ponovno upumpati svježi novac i oni će tražiti visoku kamatu. Pa njegov rejting je na putu prema dolje, a ne na putu prema gore. Mm-hmm. Međutim, dokle god ne stvorite novi kapital, taj rejting će ostati loš i Agrokor će se skupo zaduživati. Dakle, Agrokor je u ovom trenutku u borbi za kapital, da pojednostavimo. U borbi za novi kapital, za dokapitalizaciju i još u jednoj borbi. Dio duga će se sigurno pretvarati u vlasništvo. Znači, to je prilično razuman scenarij. Da li u skorom roku ili kroz godinu, dvije, to ćemo vidjeti. Recite mi, što kažete o ovoj danas priči oko Lex Agrokora i oko optužbe od strane oporbe, a zapravo su i koincidirale izjave ovog kriznog upravitelja Agrokora i donošenje zakona Lex Agrokor o amandmanu koji je HDZ predložio, dakle da se garantira vjerovnicima, odnosno bankarima, da će oni biti u prvom naplatnom redu ukoliko žele dati novac. Je li vama to logično? Što kažete na primjedbe da se pogodovalo bankarima? Je li Lex Agrokor pogodovao bankarima u ovoj situaciji? Pa, Lex Agrokor je sigurno pogodovao mnogima, a ne samo bankarima. Ali ajmo to ne zvati bankarima, ajmo to zvati nekim novim investitorima, da li su to ove postojeće banke ili druge, vjerojatno postojeće, koje će u ovom trenutku, kad je rejting Agrokora jako loš, biti spremne uložiti novi novac. Gospođo Ivanov, vi ste mi rekli i prije emisije da zapravo gospodin Alvarez gdje god je radio, je zapravo radio na ovaj način, da tu nema nekih velikih razlika. To je to, jel? Nismo mogli očekivati neki drugi scenarij. Postoci su jasno različiti jer svako poduzeće izgleda drugačije. Jel?
I ovaj, pardon, ako smijem još samo završiti, onaj tko će danas uložiti neka sredstva u dug Agrokora, jasno da želi biti zaštićen. Jer naime, on je u cijelom procesu zadnji zapravo. Znači, on želi svoju zadnju poziciju staviti na prvo mjesto, ali optimistično se nada da će restrukturiranje uspjeti. Što jasno, nema garancije ni njemu, ni vama, ni meni da će se to dogoditi. A što je sa gospodine Boškoviću s dobavljačima u ovoj situaciji? Dakle, možemo li mi ovdje reći da je ovo nekakva situacija, kako je rekla gospođa Ivanov, da je zapravo mnogima odgovarao Lex Agrokor? Je li na kraju pričalo se da postoji plan A i plan B, da je plan B Lex Agrokor? A sad se nekako kao da su se stvari na neki način umiješale iz ta dva plana, sa te dvije strane. Ma reći ću vam šta mislim o dobavljačima, ali ako se mogu malo referirati na ovo što kaže profesorica. To je doista onako by the book. Vi morate povećati kapital. Ne možete rasti i funkcionirati samo na preskupim kreditima. Međutim, ja ne vidim zašto bi to itko činio. Zašto bi sad itko tu, kako kažu Amerikanci, riskirao dobar novac nakon lošeg novca? To sam ja htio pitati. Ko bi htio ulagati? Ko bi htio ulagati, jer sa prvom dospjelom obveznicom Agrokor će imati rating D, default. On zapravo bi ga već i sad trebao imati, jer u financijskom svijetu svaka promjena početnih uvjeta kreditiranja se smatra ogluhom, tehnički, i defaultom. I nema D, default, ili narodski rečeno bankrot, samo zato jer nije još dospjela obveznica. Ali ću vas podsjetiti da te obveznice koje dospijevaju su izdane po američkom zakonu. Tu nema šale, to nije kao kod nas. Tu ne može vlada s nekim svojim intervencijama nešto promijeniti. Kad te obveznice dospiju i ne budu plaćene u 12.00, Agrokor je u potpunom bankrotu. I u takvu situaciju da netko želi uložiti 3, 4, 5, 7 milijardi kuna, milijardu, 2 eura, ja ne vidim zašto bi to, jer sva preostala imovina, svi biznisi u tom trenutku neće vrijediti ništa. A koji je onda vaš scenarij, razvoj događaja koji mislite da je onda, da će se dogoditi zapravo? Ja mislim da će se koncern raspasti. Dobro. I da će svako pojedinačno društvo morati ići u neku predstečajnu nagodbu ili u neku vrstu stečaja. Po meni, glavni je problem cijelog ovog postupka što Agrokor nije sistemski važna kompanija. Agrokor je holding obitelji Todorić. On upravlja sa ovisnim društvima kao vladajuće društvo. Ta ovisna društva Belje, Jamnica, Zvijezda, Ulje, 7-8 tih glavnih kompanija, one su samostalno registrirana poduzeća koja imaju svoje vlasnike, od kojih je Agrokor također jedan vlasnik, i imaju svoju upravu. Njima sada Agrokor kao vladajuće društvo upravlja na temelju ugovora. To je jedan ugovorni odnos koji među njima postoji. Sa stupanjem bilo kojeg tog društva u predstečajnu nagodbu ili stečaj, svi se ti ugovori automatski raskidaju i sve automatski potraživanja i jamstva, što je najvažnije, dospijevaju na naplatu. I sad će se onda tek vidjeti odnos potraživanja i odnos imovine, recimo u Belju, recimo u Jamnici, recimo u tvornici ulja. I kad to tako odvagnu potencijalni investitori, ja mislim da će biti naplatimo koliko možemo, u daljnji rizik se ne isplati ići. I tu će se onda vlasništvo presložiti i svi se nadamo da neće biti većinsko rusko. Jer njihove ukupne potraživanja su recimo 1/3. Što kažete o tome, gospođo Ivanov, o toj pojednostavljenoj priči, zapravo da se ovdje radi i o nekakvoj široj, recimo geostrateškoj priči, političkoj, političko-ekonomskoj, da će se zapravo u rusko vlasništvo preći značajni resursi ove zemlje vezani za proizvodnju hrane, recimo? To je moguće. Jel se trebamo mi toga nešto bojati kao ili je to logika ekonomska? To je moguće, ali o tome je trebalo voditi računa kad se zaduživalo kod ruskih banaka. Međutim, ja, iako je ova cijela priča o Agrokoru ponekad imala i razmjene nekakvih gospodarskih ratova ili barem gospodarskih strateških igara, ja mislim da u toj samoj priči ne treba tražiti zlo
prije nego što bilo loše se dogodi. Znači, ajmo biti pozitivni. I Rusi, Amerikanci i Nizozemci, svi investitori traže prinos. Znači, njih zanima prinos, zanima ih prisustvo, zanima ih širenje tržišta. Jasno, čim je Rusija u pitanju, to je odmah i geopolitička igra koja nema veze samo sa Hrvatskom, nego cijelom praktično bivšom Jugoslavijom i šire. U cijelom svijetu se trenutno događa geopolitičko preslagivanje i svi traže svoju neku poziciju na karti Europe i cijelog svijeta. I tako u toj priči je Agrokor je ispao kao jedan zapravo dio te priče, što bilo bi nam puno draže da nije. Kolateral, recimo. Ali sada, sa aspekta činjenice koje jesu i činjenice da na kraju će izgleda ruske banke biti te koje će dati ova financijska sredstva primarno, da se upumpa injekcija, da likvidnost ide dalje, ja bi ostala pozitivna. Dapače, meni je žao što godinama Hrvatska nije imala puno bolju gospodarsku suradnju sa Rusijom. Po meni, bez obzira na članstvo u NATO-u, članstvo u Europskoj uniji, nikad se nismo trebali odricati tog jednog velikog tržišta i za plasman robe i za suradnju, isto tako ulaganje u Hrvatsku. Ne biste mogla, možda išli dotle da ovo navedete kao i mogućnost neku i potencijal da se recimo prema Rusiji sad i ruskom tržištu okrenu naše tvrtke? Pa da pače. Znači, gospodarske odnose treba graditi i razvijati, a ne stvarati probleme tamo gdje ih nema. A recite mi, gospođo Ivanov, što je sa Ivicom Todorićem u svemu ovome? Dakle, to pitanje se postavlja, on se negdje izgubio iz fokusa. Mi gledamo dakle, jednog, ajde tako kažemo, konzultanta koji se nalazi s našim premijerom. Možete mi i to komentirati. Je li vama nešto neobičajno da recimo premijer države baš prima konzultanta ovog ranga u Banskim dvorima? Naravno da je neobičajno, ali ja ću ipak reći da Agrokor je sistemski važan. Jer za mene je sistemski važan svatko tko sa svojim problemima može ugroziti financijsku stabilnost zemlje. A Agrokor to je. Znači, na njega se nadovezuju njegova proizvodna i trgovačka poduzeća. Na to trgovačko poduzeće i ova njegova proizvodna se nadovezuje još jako puno drugih poduzeća. Praktično cijela država je usmjerena na neki način prema tom lancu. Jasno, postoji drugi prodajni centri. Ne moramo mi ovisiti samo o Konzumu ili poslovanju Agrokora. Ali mislim da njegova financijska nestabilnost može izazvati toliko dužničko-vjerovničku krizu da mi još godinama nećemo nadoknaditi te negativne posljedice. Je li taj model zapravo bio onda pogrešan, da tako kažem, ekonomski? Ako je bila tolika ovisnost o jednoj kašeti? Kako naravno, se toga... model je bio pogrešan, ali država nije imala očito mehanizme ili nije htjela upotrijebiti mehanizme kojima bi toliku koncentraciju spriječila u sustavu. Ovo, Ivica Todorić, pa možete i vi, gospodine Boškoviću, ovoga zapravo započeti. Što je sad s njim i je li možda od novinara prebanalno pitanje da u ovom trenutku pitati ko je u ovom trenutku vlasnik Agrokora? To nitko ne zna. Ja vjerujem onome što piše u sudskom registru, a tamo piše da je Ivica Todorić još uvijek predsjednik uprave. Čudim se ovom gospodinu Alvarezu da istupa u ime kompanije, jer on za to nema zakonsko ovlaštenje. Pitam se da li on uopće ima radnu dozvolu u Hrvatskoj. Pa znate što, N1 je upravo objavio da je odvjetnik Hrvoje Šimić protiv Agrokora zapravo, odnosno upitao se ima li Antonio Alvarez radno pravo, da li po svom radnom pravu funkcionira ovdje. Ja sam se pitao ko će to prvi reći. Eto, vidite. Odvjetnik Hrvoje Šimić je to N1 objavio. Dakle. Tako da u tom smislu je čudno zapravo da ga i premijer prima, jer on je osoba izvan zakona na neki način. Jedini ovlašten za istupanje je predsjednik uprave ili članovi uprave, i to ne pojedinačno, nego po dva moraju istupati. I dok oni nešto ne kažu, to je sve neslužbeno i poluslužbeno. Očekujete vi neki istup Ivice Todorića? Dakle, priča oko aktivacije samog Lex Agrokor. Ja sam ga molio za intervju, ali nisam dobio nikakav odgovor. Jeste, probali ste? Za veće nis. Pa kako ne? Ja se s njim znam još iz vremena kad je njegova obitelj prodavala cvijeće, a moja obitelj od njih kupovala cvijeće, slučajno. Pa se znamo iz doba početka Globusa. Ja sam s njim napravio uopće prvi intervju. Ja sam ga zapravo otkrio javnosti i mi smo ostali u dobrim odnosima i često smo znali pričati, sjediti i pričati. On me ne bi puštao da odem. Prema tome, sad je doista jedna situacija očito i za njega izvanredna i krajnje kompleksna.
on jednostavno ne istupa zato jer ili ne smije reći ono što zna i misli ili nije zrelo da kaže ono što zna i misli, ali sam siguran da mu u glavi 1000 kombinacija radi ogromnom brzinom. I za sutra sam ja napisao jedan tekst za Večernji list gdje sam probao malo anticipirati šta bi moglo biti. I pošao sam otprilike od dvije pretpostavke, a to je da će obitelj Todorić u Agrokoru potpuno izgubiti svaki kapital. A druga je kombinacija da će možda neki mali manjinski udjel i zadržati. A da će sa ovim novcima koje su iznijeli iz poduzeća kroz dividendu i tako, krenuti u neke nove poslovne pothvate. No, evo samo kratko vaša neka procjena što bi se moglo sa gospodinom Todorićem događati u ovom trenutku, pa ćemo ići na prvi blok reklama. A složila bi se s onim što je rekao gospodin Bošković. Gospodin Todorić uvijek bio kreativan. Ako bude i dalje funkcioniralo sa Agrokorom ili bez Agrokora na neki način u kojem on može poslovati i vući nekakve konce, ja vjerujem da će on kreativno nastupati i dalje. Međutim, mislim da s komunikacijske strane trenutno je čak i bolje da se on nije obratio. Zašto? Pa mi jako dobro već godinama znamo kakva je reputacija obitelji Todorić u očima javnosti. I sad ste imali ovaj pokušaj marketinške kampanje. Htio sam vas za to pitati. Kupujte u Konzumu. Dobro. Ako ja kažem kupujte u Konzumu, valjda me neće cijela javnost Republike Hrvatske loše gledati. Međutim, kad to kaže netko iz članstva obitelji Todorić, zapravo postiže kontraefekt. Hvala vam za sada. Moramo ići na reklame, ali nastavit ćemo iza reklama baš o tome kako se komuniciralo iz koncerna. Bila je tu jedna kontroverzna zapravo akcija putem društvenih mreža. Gledate i dalje Pressing, ostanite i dalje uz N1 televiziju. United Media raspisuje natječaj za scenarij igrane TV serije. Ako se bavite pisanjem, a to radite na jezicima naše regije, posjetite web stranicu www.unitedmedia.net/konkurs i saznajte sve što vas zanima. Možda baš vaša ideja postane naša omiljena serija. Natječaj je otvoren do 1. svibnja 2017. godine. Pouzdano rješenje svih oftalmoloških problema po najvišim svjetskim standardima. Oči u oči sa svijetom. Sveti vid. Specijalna bolnica. Horizonti. Korak dalje u svijet. We always have a social issue or a social message. Priče koje proširuju vidike, približavaju ličnosti, događaje i stvarnost u kojoj živimo. Gledate Pressing, poštovani gledatelji, večeras, a o čemu drugom nego o Agrokoru s gostima analitičarima, gospođa Marijana Ivanove s nama. Recite nam, aktivacija zakona, dakle, još uvijek je dvojba hoće li taj zakon uopće biti aktiviran ili ne.
Donosi se zakon hitno, ne znamo hoće li biti aktiviran. S druge strane, postoji dvojba ustavnosti tog zakona. Je moguće da u jednom trenutku neko ispituje ustavnost tog zakona? Dakle, mi se ovdje igramo sa nekim ozbiljnim stvarima, a da postoji pitanje ustavnosti, hoće li biti aktiviran, tko ga može aktivirati? Jel, zapravo se očekuje od gospodina Todorića da ga aktivira ili neko iz njegove uprave? Moguće da se očekuje i od njega. Mislim da bi prvo pravni stručnjaci prije svega trebali ispitati zaista ustavnost tog zakona, da se nešto ne aktivira po njemu pa da poslije napravimo još veće probleme. Ono što ja u tom zakonu prije svega gledam kao stvari koje su na neki način bile u funkciji rješavanja problema s Agrokorom, mislim da je on ipak ojačao snagu dobavljača na neki način. Doduše, postoje oni koji kažu sasvim suprotno da je po svemu ojačao poziciju banaka. Ne vjerujem da bi vlada išla u sastavljanje jednog zakona koji bi toliko ojačao poziciju banaka i doveo u pitanje poziciju dobavljača. To nema logike za političko ponašanje. To mi je jasno, ali kako je onda moguće da su danas kreditori već amenovali zakon, a dobavljačima treba malo vremena. Dakle, kreditorima još treba ovaj amandman o kojem smo počeli pričati jučer. Znači, zadnji čas je pojavio se amandman. Jesu ga oni gurnuli direktno vlasti? Pa vjerojatno su i jučerašnji razgovori premijera i gospodina Alvareza imali utjecaja na taj amandman. Ali je li vama to normalno, evo gospodine Boškoviću? Mislim, je li to normalno? Je li to nešto što je uobičajeno? Ja sam siguran da će oko ovog zakona ustavne tužbe ili zahtjevi za ocjenu ustavnosti pljuštati. Pljuštaće. Tu se toliko eklatantno krše vlasnička prava da će sasvim sigurno jako puno ljudi iz jako puno razloga tražiti ocjenu ustavnosti. A iz kojih krugova prije svega? Svih mogućih, pa čak i pravnici koji nemaju nikakav osobni interes. Mnogi će možda i iz inata, mnogi će ono utjerujući pravdu. Možda iz oporbe, možda iz biznisa. Oporba nije baš nešto sad posebno se oko toga bavila. Dobro, oni to inače ne rade, da. Ali evo vidite, tko je recimo sad pitao da li ovaj gospodin Alvarez ima radnu dozvolu. Jedan običan čovjek koji nema nikakav posebni interes. Odvjetnik, recimo. Odvjetnik. Ja sam se danas prvo zapitao kada sam čuo tu vijest u redakciji koji je njegov motiv. Onda su mi odgovorili da on naprosto želi povremeno sa svojim akcijama i od prije nekakvu pravdu društvenu tjerati. Ajde, recimo tako. Tako je, pa tako će biti i sa tim ustavnim tužbama. Naprimjer, ovaj treći amandman, ako mogu to reći, koji predviđa da onaj tko stekne udjele u ovisnim društvima koncerna Agrokor ne mora dati ponudu za preuzimanje preostalog dijela. To je eklatantno kršenje, baš ono jedno grubo gaženje. Čovjek bi rekao ono, oprosti im Bože, ne znaju šta čine. To je temeljni princip funkcioniranja tržišta kapitala i dioničarstva. Ako se to ukine, onda mi više nemamo tržište kapitala i nemamo dioničarstva. A htjeli bi upravo obrnuto, je li profesorica Ivanovi rekla da je Agrokoru potreban baš kapital, da je Agrokor tokom proteklih godina i desetljeća skupljao kapital, na primjer, na burzi, ne bi bio u ovoj situaciji, da se financirao pomoću tog vlasničkog, rizičnog i takozvanog strpljivog, jel, kapitala. Nego on se neprekidno financirao revolving, kratkoročnim, srednjeročnim kreditima, obveznicama, komercijalnim zapisima i tako dalje, koje je neprekidno trebalo obnavljati. I to je ta jedna vrsta financiranja koje se u teoriji naziva špekulativnim financiranjem. Što znači da je svakom onome tko je davao novac Agrokoru bilo potpuno jasno da povrat nije osiguran, nego da povrat ovisi o budućem rastu vrijednosti imovine, biznisa, dobiti itd. Međutim, što se u realnosti događa? Ništa na svijetu ne može rasti beskonačno. Pa tako ni Agrokor, pa tako ni Ivica Todorić. U jednom trenutku njemu je taj rast usporen. Mi čak ne znamo ni da je stao. I bonitetne agencije, rating agencije su ga odmah zaskočile, isti čas. Zbrojile su mu dugove, vidjele su da je to više puta veće od dobiti nego što su prije mislile. Spustile mu rating za jednu samo stepenicu i njegova je obveznica potonula sa 105 na 95% nominale. I mi smo u tom trenutku odjednom svi vidjeli da se nešto događa što 5 minuta prije nismo znali. Ili mu je, recimo, dolazak konkurencije malo usporio taj rast profita. Jel?
I to je sasvim dovoljno da se to takozvano špekulativno financiranje pretvori u takozvano Poncijevo financiranje, u tu jednu piramidalnu, obrnutu piramidu. To je ono, uzmi Marku da platiš Pavlu. I to ne traje dugo, jer taj Marko brzo shvati šta se tu događa i više ne želi davati novac da se plati Pavlu. Dobro, i to se sve raspadne u prah. Evo, gospođo Ivanova, danas su novinari izvukli iz arhive, zanimljivo, izjavu Nadana Vidoševića, koji je, čini mi se, evo nisam zapisao, ali prije nekoliko godina, 4-5, rekao, ako Agrokor preuzme 23% Mercatora, stvarne vlasnice tog udjela zapravo će biti banke. To vam je kao i u slučaju Atlantikovo preuzimanja Droge Kolinske. Zapravo nitko tu nikoga nije kupio. Dakle, uvijek se spominje ta transakcija sa Mercatorom kao ona koja je zapravo bila trigger za ovaj događaj. Slažete li se vi sa time i sa ovom izjavom Nadana Vidoševića, koji je tad već kao bio vidovit? Pa, s obzirom da je Agrokor godinama poslovao sa značajnim korištenjem financijske poluge, odnosno zaduživanjem, Mercator u tom smislu nije toliko možda strukturno promijenio cijelu priču. Mm-hmm. Međutim, napravio ju je prevelikom. Znači, on je za nekoliko milijardi praktično narastao u jednom kratkom razdoblju, a sve temeljeno na dugu. Jasno, svaki dug otplaćujete zajedno s kamatama. Na sve obveznice plaćate kamate. Zaduživo se jako skupo. I vi u poslovnoj aktivnosti ne možete zaraditi toliko da tolike kamate plaćate, a debelo ste prezaduženi. Znači, to je nekako bio jednostavno krivi potez. Doduše, Mercator je napravio neku drugu ulogu. On je na neki način poslužio boljoj prodaji i proizvoda iz koncerna Agrokor i možda i hrvatskom izvozu. Znači, tu je bilo nekakvih pluseva, ali jednostavno on je i preplaćen. Znači, Mercator je između ostalog i preplaćen. Tu smo imali dugo natezanja da Agrokor ne uđe u tu vlasničku strukturu. I jednostavno moglo bi se reći da se tu zapravo uprava zaigrala. Vjerojatno je bila malo pohlepna. I ono po čemu je sigurno ta neka čak i razmjer pohlepe zapravo dolazio do izražaja, to je upravo to što se Agrokor nije htio odfinancirati kapitalom. Znači, nije htio dijeliti još sa nekim tko bi zajedno ušao u tu vlasničku strukturu i zapravo dokapitalizirao poduzeće. Dobro. Nego je na sve prava htio zapravo imati sam, a sve financirao dugom. Gospodine Bošković, ono što svakako moramo pitati, nije baš dio vaše struke, ali sigurno se veže za ovu cijelu priču. Policija je isto u Agrokoru. Evo, najnovije su informacije da oni su sad tamo. Ima li to neke veze s ovom cijelom pričom? Dakle, s jedne strane, Božo Petrov kao nekakav običan građanin šalje nekakve kaznene prijave. Policija švrlja po Agrokoru. Istovremeno se događa restrukturiranje sa konzultantom. Donosi se državni zakon. Ti smjerovi se križaju. Što kažete na policiju u Agrokoru? Pa ja tome ne bi neki veliki značaj pridavao. Mislim da je nakon što je predsjednik Sabora podnio tu kaznenu prijavu, Državno odvjetništvo vjerojatno po automatizmu zatražilo od policije da napravi te izvide. Oni će to napraviti, ja tamo ne očekujem. Poznavajući tu obitelj, poznavajući tu tvrtku, većinu njezine uprave, ja doista ne očekujem tamo nikakav eklatantni kriminal. Gospođa Ivanova? Osim ako utvrdimo financijsku piramidu o kojoj ste vi malo prije pričali u relacijama Agrokor, dobavljači i dalje. Što se ono smišljeno, namjerno, s namjerom prevare napravilo. To je jednostavno logika biznisa koja u jednom trenutku zapadne u krizu, koja možda i dobije neki izvanjski udarac. I onda se nađu u takvoj situaciji ako nema amortizere, bafere, financijske, i vlasničke i tako dalje. I onda taj udarac ne može izdržati i poklekne. I to se sad tu događa. Što s ovim faktoringom koji se ovih dana spominje, dakle mjenice koje su se izdavale za neisporučenu robu, je li to nešto nezakonito ili ne, ili što se tu događa? Pa tu je postao oko toga neke kontroverze među pravnicima, koliko sam vidio. Faktoring kuće, one su na neki način omogućavale taj model Agrokorovog rasta, i istovremeno su u stanovitoj mjeri prikrivale njegovu zaduženost. Znači, dobavljači je mogu isporučiti Agrokoru robu. Agrokor, ako nije imao taj čas novaca da plati, izdao je mjenicu. A dobavljač je onda tu mjenicu mogao naplatiti u faktoring kući. I to je sve legitimno zapravo? To je sve potpuno legitimno. Ili banci. Da, obično su faktorinzi u vlasništvu banaka. E sad, djelomično se to koristilo i zato da bi se
zaobišle one prepreke maksimalnom zaduživanju u bankama. Banke imaju ograničenja koliko smiju posuditi novca jednom dužniku ili povezanim dužnicima. Pa kad je to išlo preko faktoringa, onda se to možda malo manje vidjelo. I to je omogućavalo Agrokoru da dobije robu, a da ju s odgodom plaća. Međutim, šta se tu isto također dogodilo? Faktoring je vrlo kratkoročan. Znači, te banke ili faktoring kuća, oni plate nakon 30 dana, 60 dana. Naplate mjenicu. Jel? Što je njima zapravo omogućilo da se prve i povuku iz poslovanja s Agrokorom. Tako da sam ja čuo u kuloarima se priča da je sad u faktoring kućama nekoliko milijardi kuna viška koje oni nemaju kome plasirati jer Agrokoru više ne žele plasirati zbog ove nastale situacije. A u cijelom poslovanju je iznenada nastala još jedna neočekivana i neplanirana rupa zapravo koja je dodatno zaoštrila ovu situaciju. A što se tiče tih mjenica, da li oni imaju pokriće u robi ili ne, pa evo pravni stručnjaci kažu da mogu biti mjenice i bez pokrića. Vjerojatno je važno samo to da ipak postoji neki dug. Znači da se mjenica ne izdaje ako baš ne postoji nikakav dužničko-vjerovnički odnos. Jer u tom slučaju bi se zapravo mogla izdati obična zadužnica, jel? Kao jamstvo plaćanja. Ali razlika opet u tome da se, ja mislim, zadužnica ne može dalje prodati, a mjenica se može prenijeti. Evo, ali ne vidi, nitko ne tvrdi da je to eksplicitno protuzakonito. Dobro. Gospođa Marin, ono što se neslužbeno doznaje prije potpisa stand-still aranžmana od strane dobavljača, da su njihovi uvjeti isplata 25% duga u roku 15 dana nakon potpisivanja stand-stilla, te svakog mjeseca 10, odnosno 15% isplate duga ako je riječ o svježoj robi poput mesa, mliječnih proizvoda ili kruha. Jel vam se to čini logično? I mislim da je to njihov minimalni zahtjev koji su trebali tražiti. Mogli su i više po vama tražiti. Mislim, razumiju situaciju da novca nema previše i kad ga bude da će se morati vrlo racionalno s njime upravljati. Ali to im je izuzetno nužno za nastavak njihovog poslovanja. To je minimum koji su mogli dogovoriti. Što sa, danas su novinari pitali, prijedlog da se dobavljačima zamrzne obveza plaćanja PDV-a i slično, dakle neki reprogram poreznog duga, neka obročna plaćanja. Pa to je sve moguće u izvanrednoj situaciji. To su sve zemlje radile, Amerikanci posebno. U spašavanju takvih velikih sistemski važnih poduzeća, kao što su bile investicijske banke na Wall Streetu ili kao što je bilo osiguravajuća kuća AIG, pomagala je i fiskalna i monetarna politika. Fiskalna je dala enormni doprinos u prvom koraku od 700-800 milijardi dolara. Isto tako i monetarna politika. Kroz olakšice, uglavnom kroz olakšice. Prema tome ne bi bilo uopće za mene ništa neobično da i Hrvatska država kroz porezne olakšice pomaže. Danas nismo dobili odgovor od vlasti da se o tako nečemu razmišlja, barem koliko sam ja to vidio. Da, ali tu opet imamo problem. Morate jednako postupati ipak prema svim poslovnim subjektima. Da. I ne možete sad ove dobavljače Agrokora izdvojiti posebno i njima reći ne, vi ne trebate taj PDV platiti, a ovi ostali trebaju. Mislim, problemi dužničko-vjerovnički... Već u startu, gospođo Ivanov, rade razlike s ovim Lex Agrokorom. Vi sad kažete moraju prema svima biti isti uvjeti. On se radi u terminima sistemskog rizika. Znači, dobro. Nešto što može narušiti financijsku stabilnost. Ali to da ne platite porez, to da vam se odgađa porez, ako dadete ovim dobavljačima, morate dati svima. Drugima. Ali znamo da država ne može funkcionirati da joj se redovito ne uplaćuje PDV kad joj je to toliko važan izvor prihoda. Ali može opet reći da će to učiniti sistemski važnoj kompaniji, pa dođemo na isto. Ne bi smjela to napraviti sistemski važnoj kompaniji. Recimo, ja ću sad jednu paralelu napraviti s područjem monetarne politike. Cijela ova priča sa financijskom stabilnošću, sa Agrokorom, malo podsjeća na priču što kad banke koje su sistemski važne dođu u probleme. Takve sistemski važne banke vam mogu narušiti financijsku stabilnost cijele zemlje. Priča o saniranju banaka iz državnog proračuna. Znači, banke se saniraju. Da.
i ovoga, neovisno što su bile u privatnom vlasništvu, tu vam se uključuju i državne agencije. Isto tako, takvim bankama centralne banke odobravaju kredite za likvidnost. Znači, one su tu nekakvi davatelji posljednjeg utočišta. Nemojte zaboraviti da je Evropska centralna banka spasila bankovne sustave Italije, Španjolske, Portugala i spašavala i Grčke. Znači, bilo je tih korištenja monetarne politike najčešće, jer ona zapravo može stvoriti novca koliko god poželite, dokle god to ne ugrožava inflaciju, znači dokle god održava stabilnost cijena. Fiskalna politika nekako mora pravično postupati prema svima, a pogotovo ne smije se dovesti u situaciju da to postanu nekakve potpore. Evo samo kolega Bošković hoće reagirati. Dakle, to je apsolutno točno, ali bih ukazao na još jednu jako važnu razliku između toga kad pomaže fiskalna i kad pomaže monetarna politika. Kako pomaže fiskalna vidimo ovih dana. To, nažalost, jako dugo traje. To podrazumijeva donošenje zakona, raspravu u parlamentu, sukobe sa opozicijom, sa cijelom javnošću, sa zainteresiranom javnošću. I to traje mjesecima. Za razliku od toga, kad monetarna politika donese neku odluku, na primjer guverner, ako ju on donese u 5 minuta do 8 prije otvaranja burze ili banaka, u 8.00 ona je u primjeni. Tako da je u kriznim situacijama monetarna politika općenito se smatra puno prikladnijim alatom za rješavanje krize nego fiskalne. Samo prije pauze, morat ćemo ići na drugu pauzu, bile su oni neki najcrnije prognoze da bi cijela ova priča mogla usporiti BDP Hrvatske, odnosno rast. Netko je već spominjao da bi mogao u trećem kvartalu ili u zadnjem doći i do nule nakon što su konačno smo došli do nekih rastava preko 3% i spominjalo se možda da ćemo ići u neke sfere većeg rasta od 4-5, pa se čak i porezna reforma radila na projekciji takvih rastova. Što kažete o tome? Pa sve ide prema tome, da. BDP je sastavljen od komponenti, a najveća, najvažnija je osobna potrošnja koja čini 60% BDP-a plus investicije poduzeća. U ovakvim situacijama može doći do panike u takvoj mjeri da se građani počnu suzdržavati od potrošnje zbog straha, a poduzetnici od investicija. I u tom slučaju ta komponenta BDP-a se smanjuje, odnosno njen rast se usporava. Sad samo je pitanje do koje mjere će to ići. Već će nesumnjivo ovaj poremećaj sa samim Agrokorom i njegovim povezanim društvima napraviti štetu, jer će tu država dobiti vjerojatno manje doprinosa. Manje će možda biti isplaćeno plaća, što će umanjiti opet osobnu potrošnju. I sad je pitanje samo u kakvom će se odnosu naći inozemna potražnja sa domaćom potražnjom. Nama inozemna potražnja je dosta ojačala, odnosno oporavila se, ali čini mi se da u zadnje vrijeme baš ne raste i da se njen rast ni u buduće sad baš ne očekuje. Negativan doprinos je već blago bio prošle godine, a ove godine će biti još više negativan. Eto, i sad ako se i udar dogodi na privatnoj potrošnji i investicijama, a moguće i u potrošnji države, onda je lako moguće da mi dobijemo ili manje, niže stope rasta, usporeni rast, ili možda nulu, a u najgorem slučaju i neku negativnu, malu negativnu stopu rasta. Što vi kažete? Ajmo biti optimisti, jer ako svi sad padnemo u pesimizam i izvučemo najgore scenarije na površinu, 100% ćemo završiti u debeloj krizi. Onda se dogodi ono što se zove samoispunjavajuće proročanstvo, pa nećemo biti pesimisti. Agrokor je sistemski važan, ali kad krene likvidnost u Agrokor, kad se likvidnost ponovno prelije na dobavljače, zato je izuzetno važno osigurati izvore financiranja dobavljača. Znači, morate osigurati izvore financiranja dobavljača i morate osigurati plaće zaposlenima i u Agrokorovim firmama i u svim ostalima. Taj novčani tok će se dalje vrtiti i jest da je to financirano na dugu. Jest da će se na to plaćati kamate. Ali u ovom trenutku nam je to izuzetno potrebno. Nužno. Nužno potrebno. I spriječiti širenje panike. Evo, znači, prije ima nade da se scenarij završi pozitivno. Dobro. Evo, pozitivno prije drugog bloka reklama. Poštovani gledatelji, pričamo o Agrokoru u Pressingu. Ostanite i dalje uz N1 televiziju. Svako od vas ima neku kafansku priču.
mi ćemo sa vama rado podeliti našu Ždrepčevo belo vino za špricer. Pouzdano rješenje svih oftalmoloških problema po najvišim svjetskim standardima. Oči u oči sa svijetom. Sveti vid. Specijalna bolnica. Od sada novi N1 Facebook profil s fokusom na vijesti iz Hrvatske. N1 Hrvatska. Lajkajte novu stranicu i pratite relevantne vijesti iz neposrednog okruženja na svom volu. Gledajte ekskluzivne video sadržaje s mjesta događaja. Postavljajte nam pitanja i budite u direktnom kontaktu s N1 timom koji uređuje vijesti. Ne čekajte da čujete od drugih. Budite u toku. Pratite N1 Hrvatska na Facebooku. Dobrodošli u novu epizodu Scene. Dobro vam večer. Dobrodošli u još jednu scenu. Ja sam Darko Rundek i gledate Scenu. M1, as we set off on our great adventure. You're watching N1, and they do the dog, y'all. Jedan jezik, isti jezik. Ja sam Mirela Bačić. Ja sam Jelena Zapirović. Ja sam Adriana Gavrić. Još jednom dobrodošli u Scenu. Gledate Pressing, poštovani gledatelji, s nama su večeras Marijana Ivanov i Ratko Bošković. Evo, u pauzi su počeli debatirati oko alternative ovom razvoju događaja. Gospođo Ivanov, tvrdite da je alternativa ovom svemu stečaj. I šta je onda po vama? Rasprodaja imovine, opcija zapravo. Znači, da se ništa nije napravilo Dobro. Po pitanju dovođenja neke grupe ljudi iz zemlje ili inozemstva koja će restrukturirati poduzeće, pa i nekakvog zakonskog rješenja koje ćemo vidjeti koliko je ustavan, nije ustavan, da se ništa nije poduzelo ako je poduzeće u bilo kojem momentu postalo nesolventno, ako je toliko prezaduženo da mu je zapravo imovina premašila obveze, ako ne ispunjava svoje obveze ugovorenim rokovima, moglo se ići na stečaj. To je oporba tvrdila da se ide u stečaj. Dakle, čemu se donose novi zakon? Po meni bi da? To bilo najgore moguće rješenje. Jer da. Se imovina bi prodavala po tržišnoj vrijednosti kojoj bi cijena iz dana u dan padala. Sad ako gledate što se događa sa cijenom dionica poduzeća iz koncerna Agrokor, njihove cijene neprestano padaju. I onda ćete doći u situaciju da će vam vrijednost imovine još više pasti u odnosu na obveze i tek tada ste 100% sigurni da se obveze neće sve namiriti. Druga je stvar što bi možda se tu pravednije obveze namirile. Znači, tu ne bi imali taj rizik da banke se namire prve. Gospodine Boškoviću? Pa ja mislim da kako je krenulo je stečaj zapravo neizbježan. Jer mi već vidimo po ovom slučaju kad je netko zatražio stečaj Konzuma. Sad, tko će spriječiti vjerovnike da pljusnu desetke i desetke zahtjeva za stečaj protiv svake, za svaku pojedinačnu kompaniju članicu koncerna? Dakle, ova tvrtka Obum je već tražila prije 7 dana stečaj nad Konzumom. Sad zapravo govorili smo o tome tko može aktivirati Lex Agrokor. Može li se na taj način aktivirati Lex Agrokor? Pa netko je bio napisao da u tom slučaju bi sud mogao procijeniti da je tu kompaniju ipak moguće spasiti pa da onda poništi zahtjev za stečaj ili zaustavi stečaj i pokrene Lex Agrokor bez da to zatraži uprava Lex Agrokora. A meni se to čini, to je u cijelom tom Lex Agrokoru zapravo najslabija točka i najspornija točka. Kaže se da će Lex Agrokor biti aktiviran ako postoje izgledi da se poslovanje spasi.
ja se pitam po čijoj procjeni. Tko će procijeniti da li se može poslovanje spasiti ili ne? Da se po vama država previše, ovako da kažemo općenito, upetljala u priču ili ne? Puno premalo, ali na potpuno krivi način. To sam mislio zapravo na način koji se upetljala sa ovim. Ja mislim da se sve u vezi Agrokora moralo do kraja riješiti onu noć kad Ivica Todorić došao u vladu. Dakle, oni nisu smjeli izaći iz vlade, nitko, dok nisu definitivno našli rješenje za Agrokor i sve njegove probleme i samo ih u 8 ujutro priopćili narodu. I to je trebao biti početak i kraj svega. Danas je gospodin Vrdoljak iz HNS-a više puta citirao izjavu od 26.1. ministra Marića koji je na pitanje o stanju u Agrokoru govorio da je situacija dobra, da neće biti nikakvih problema. 26.1. ne izgleda baš jako daleko, ali s druge strane, gospođo Ivanov... Možda se situacija mogla riješiti bez ovog cirkusa koji već par mjeseci traje i možda se moglo odmah tražiti svježi kapital, ne dug, ne obveze, nego način da se poduzeće održi na solventnoj razini i da ima izvore likvidnosti. Znači, možda se uopće nije trebalo ovo sve događati što se zadnjih dva mjeseca događalo. Pozicija gospodina Marića, s obzirom na njegovo mjesto u Agrokoru ranije, što kažete o tome? Pa, razumijem situaciju. Svatko bi prvo pomislio na nekakav sukob interesa. Jeli? I u istoj situaciji bi se svatko od nas našao da je prvo radio u jednom poduzeću koje sad spašava. Ali mislim da je gospodin Marić ipak se nekako uspio dovoljno, barem formalno odmaknuti od cijele priče, da mu formalno ne možemo stavljati sukob interesa. A inače, kad bi se imenovalo s moje strane nekog povjerenika vlade koji bi išao restrukturirati, nego koji bi išao zapravo upravljati Agrokorom, ja bi prva predložila gospodina Marića. Pa upravo je to paradoks ove situacije. Kažu neki da je zapravo on sad tu nedostaje u ovoj cijeloj priči. Dakle, netko ko bi možda trebao sa strane države funkcionirati, on sad ne smije zato što je došao iz Agrokora. Pa kakva je ovo situacija zapravo? Pa glupa situacija. Da vam ne kažem da je ministar, još jedan član ministarstva, član Vijeća za financijsku stabilnost koje je trebalo spriječiti da uopće do toga dođe. Na vrijeme je taj detektirati rizik, signalizirati ga svim državnim tijelima. To je jedno tijelo koje je međuinstitucionalno, koje je zapravo iznad svih. Svi moraju slušati njegove naputke i postupati po njima. A to samo vijeće za nikome ne odgovara. Ono samo jednogodišnje šalje izvještaj u Sabor, o njemu se niti ne raspravlja, niti ne glasuje. To smo morali usvojiti jer je Europska unija tako rekla. Ali to vijeće ipak prije svega se tiče banaka i financijskog sektora. To što bilanca Agrokora malo sliči na bilancu banaka ne znači da je u toj tiče priči posao uključen. Tiče se financijske stabilnosti. Ja ne bih rekao da u ovoj situaciji nije financijska stabilnost narušena. Ugrožena je, ali po nekom drugom čak zakonu. Čak i u obrazloženju zakona stoji da se on donosi zbog ugrožene. Gospođo Ivanov, gledaju nas u Srbiji i u Bosni i Hercegovini. Što sa regionalnim dijelom ove priče? Dakle, mislim da smo je malo izgubili iz vida ovdje kod nas, a nije zanemariva priča. Nije zanemariva priča. Milijarda kuna. U bilanci Konzuma piše imovina ideje. Znači, tu isto neki vlasnički odnosi. Vlasnički odnosi postoje, a čuli smo sad priču da je netko predlagao i stečaj. Jel? Pa ćemo vidjeti dalje. Jasno da dug treba podmiriti prema svim dobavljačima i voditi računa i o dobavljačima koji dolaze iz Bosne i Hercegovine i dobavljačima koji dolaze iz Srbije. Tu se ne može praviti nikakva razlika jer su praktično svi oni dobavljači tog koncerna. A koji je to postotak recimo u cijelom? Jel znate možda taj podatak? Pa za BiH se je govorilo o dugu milijardu kuna. Da li je to provjerena informacija? Nisam sigurna. Danas smo čuli isto tu informaciju. Evo, gospodine Boškoviću, još samo pri kraju emisije, idemo lako prema kraju. Danas je prvo plinarsko društvo, dakle kao druga tema, je zaprijetilo da će zbog dugova ispostaviti isporuku plina Petrokemiji. E sad, je li ta priča povezana sa ovim cijelim pričom iz Agrokora ili ne? Pa da, Petrokemija je jako lijepi primjer jednog kanala kroz koji se kriza širi u široku opću ekonomiju. Agrokor je najveći kupac Petrokemije umjetnih gnojiva i ne samo da on kupuje za sebe i svoje potrebe, svoja ova poljoprivredna poduzeća, nego on kupuje gnojivo i njime plaća svojim malim dobavljačima. I vjerojatno je jako puno dužan. S druge strane, jako je dužan, koliko znam, i PPD-u, jer ga je PPD kreditirao.
I sad se sve to našlo na jednom mjestu u situaciji da nitko više taj dug ne može povećavati. Petrokemija, ako mu Agrokor obustavi kupnju gnojiva, prijeti bankrot. Vrlo jednostavno. A prijeti mu ako mu PPD obustavi plin. Jel? Dosta zanimljiva uvezana s ova PPD, Petrokemija, Agrokor. Ali onako mu je već plin preskup i proizvodnja na rubu isplativosti. Kad nema likvidnosti, dužničko-vjerovnička kriza trese sve. Dobre. To smo vidjeli 90-ih. To je zapravo situacija koja je možda na neki način prijetila da sa ovim efektom se ponovi. Da, to je vaš samo stav, što 90-ih nije bilo viškova likvidnosti u bankovnom sektoru. Sad imamo sasvim drugu situaciju. Banke imaju toliko milijardi kuna da ovu priču zapravo bi mogle vrlo brzo sanirati. Dobro. Evo samo pri kraju smo emisije. Dakle, gospođa Ivanova se trudila da se širi optimizam. Vaš ono neki sukus ipak se pokrenulo, dakle onako kako smo počeli, stiže svježa lova, reklo bi se žargonski, pa se prva prepreka sa time prevladava, a dalje ćemo vidjeti kako će se situacija razvijati. Upravo tako. Gospodine Boškoviću, vi toliko niste optimistični. Pa ali... nisam. Ja cijenim i Agrokor i gospodina Todorića i potpuno razumijem i važnost i potrebu za velikim tvrtkama i ulančanim sustavima tehnološkima. Jel? Ali bojim se da je toliko prezadužena da jednostavno bez loma neće moći izaći iz te krize. Dobro. Tu ćemo završiti. Hvala vam što ste bili gosti Presinga večeras. Hvala vama. Poštovani gledatelji, bio je to još jedan Presing. Večeras smo se naravno bavili Agrokorom. Ostanite i dalje uz N1 televiziju.